svake godine u Hrvatskoj se uzmu deseci tisuća kredita. Ali nije svako sreće da recimo svoje stambeno pitanje može riješiti kreditom. Pa evo, imamo više od 300 tisuća blokiranih i njima banka uglavnom neće da kredit. A postoje i one osobe koje misle da imaju pravo na kredit, dođu u banku i banka ih odbije. E, da se to tebi ne bi dogodilo, sa mnom je tu Kristina iz Progreso grupe i navešćemo ti 5 uvjeta koje moraš zadovoljiti da bi dobio kredit. I Kristina, koji je prvi? Prvi su naravno redovna mjesečna primanja. Znači plaća, mirovina, možda primanja od samostalne djelatnosti, obrta. Ali da idu redovno. Drugo, status zaposlenja. Naravno, najbolje ako imaš stalni radni odnos, ali čak ako si zaposlen preko ugovora o radu na određeno, postoji mogućnost da će ti banka dati kredit. Ali Kristina, vidi ovo, mogu li ja, ako imam ugovor o radu na određeno na godinu dana, i sad mogu li dobiti ono stambeni kredit na 15 godina? Možeš, najidealnije zapravo ako imaš godinu dana radnog staža kod istog poslodavca. Međutim, ako si i kraće, i to je u nekim bankama prihvatljivo. Isplati se pitat, postoji uvijek neka odstupanja. Čak i ako radiš na nepuno radno vrijeme, znači imaš malo nižu plaću, isto postoji mogućnost da će ti banka da kredit. Postoji, iako postoji nekakva minimalna primanja koja moraš u bankama zadovoljiti. Ta minimalna primanja kreću se između 2, 2,5, negdje 3000 kuna. I to svaka banka određuje za sebe? Upravo tako. Državna firma, privatna. Nekad je bilo, ono, radiš u državnoj firmi, dođi po kredit, da ću ti. Radiš u privatnika, teško ćeš do kredita. Srećom, stvari su se promijenile. To se promijenilo, iako državna firma je i dalje uvijek poželjna, ali ako radiš kod privatnika, moći ćeš dobiti kredit. Naravno, tu je presudan bonitet poduzeća u kojem si zaposlen. Taj bonitet, to je ono, slovima uglavnom i da, B, C, D, zapravo koliko je poduzeće stoji dobro, ako ćemo tako reći. Je li u dugovima, je li u blokadi, koliko ima zaposlenika. I sad zamisli ovo, situacija. Prije tjedan dana dođem, recimo, u banku po kredit i banka kaže ne može, tvoje poduzeće ono katastrofa. I zašto je ono u dugovima? Blokirano. I jučer sidne uplata mom poduzeću 5 milijuna kuna, neko staro dugovanje, ono svi smo sretni, napokon dobijemo svi plaću, vrate se dugovi. Kad ja mogu opet ići u banku ponovo po kredit? Mogu li to odmah sljedeći tjedan? Ako je u pitanju blokada, sve ovisi koliko je ona dugo trajala. Promatra se razdoblje od 6 mjeseci konkretno za blokadu i prihvatljivo je najčešće nekih 15 dana blokade. Sve što je bilo dulje od toga znači da ćeš morat malo duže pričekat za kredit. Četvrto, kartice. Evo, imam 6 kreditnih kartica, ono, svima sam na minusu. Naravno, to nije točno, ali zamislimo da imam 6 kartica, ono, duguje na sve strane. Je li to problem? Problem je, budući da se sve neurednosti bilježe u Hrvatskom registru obveza po kreditima, HROK-u. Znači, opet su sve banke povezane, ako imaš dug u jednoj banci, ova druga to vidi. Vidi i postoje i nekakve oznake koliko dugo smiješ biti dužan. Biti u danima. Ako si dužan do 30 dana, najčešće je to prihvatljivo. Ako si dužan od 30 do 59 dana, moguće da u nekim bankama već nećeš možda dobiti kredit. A ako si dužan preko 59 dana, onda ćeš dobiti crveni karton. Šta je to? To znači da si evidentiran na listi neurednih dužnika, tamo ostaješ 4 godine. Ali to ne znači da 4 godine nećeš moći dignuti kredit? Ne znači. Naravno, bolje je što si kraće bio neuredan, odnosno što si prije platio svoj dug, to ćeš prije moći dobiti kredit. Znači, plaćajte kartice na vrijeme. I peto, loto, sportska klađenja, nemojte plaćati sa karticom tekućeg računa, po mogućnosti izbjegavajte takve stvari. Tu isto postoje određena ograničenja. Točnije, banke su postavile nekakve limite od 200 do, ajmo reći, maksimalno 500 kuna. Sve preko toga je problem. Mjesečno. Evo, mi smo vas sad naveli 5 uvjeta koje moraš zadovoljiti da bi dobio kredit. Ako zadovoljavaš ove uvjete, prati nas na Facebook stranici s milijunom do milijuna, imam internetsku stranicu s milijunom do milijuna, jer u sljedećoj emisiji reći ćemo ti kako možeš izračunati svoju kreditnu sposobnost.